A kao što smo najavili, David Sopta, prvi čovjek Jadrolinije za RTL je odgovarao na prozivke, ali i na pitanje o odgovornosti. S njim je u Rijeci razgovarala naša Maja Brkljača. Gospodine Sopta, koje su posljednje informacije iz istrage s kojima raspolažete? Jadrolinija trenutno nema informacija o istrazi koja je u tijeku. Mi naravno da želimo što prije da se to završi, da imamo određene zaključke i da pokušamo u budućnosti izvući zaključke da se više ovakve nesreće nikad više ne ponove. Kada je trajekt Lastovo bio na posljednjem remontu, je li nakon toga ikada s njim bilo kakvih problema koji su zabilježeni i za koje vi imate informacije i saznanje? Znači, na posljednji remont broda Lastovo je bio prošle godine u 10. mjesecu i od tada on potpuno konstantno plovi i održava ovu liniju i prema našem saznanju nije bilo nikakvih prekida uslijed tehničkog kvara. Niti jedan dan? Niti jedan dan. Bivši zapovjednik tog broda jučer je javno rekao kako je rampa na tom trajektu već jednom pala. Je li to istina? Vi ste na dan nesreće rekli kako nemate informaciju da je s tim trajektom ikada bilo kakvih problema. Pa, ja izuzetno cijenim kapetana Sršena i s njim sam dosta u kontaktu. On je meni tada spomenuo da je nešto bilo problema 2014. Ja tada nisam bio na ovoj poziciji, pa jednostavno nisam ni tada ni znao. Ako je bilo, bilo je, ali je sve u redu, tehnički ispravno, popravljeno i tako dalje. Sindikati posljednjih dana prozivaju i ministarstvo, ali i vas osobno kao čelnog čovjeka Jadrolinije zbog nereagiranja na nepravilnosti, na propuste, na starost brodova. Kako im odgovarate? Vidite, naša flota se redovito održava, svake godine redovni remonti. Nakon tih remonata izdaju se pravovaljene svjedodžbe od Hrvatskog registra brodova i naravno od državne administracije. Kroz tu godinu dana imamo redovite preglede lučke kapetanije, imamo svoje sustave, procedure i mislim da su brodovi Jadrolinije izuzetno prvenstveno tehnički ispravni, a to pokazuje ovako velika flota i ovoliko dnevnih kretanja i putovanja u sezoni, oko 600 dnevnih polazaka imamo sa 57 brodova. Mislim da sve to govori nama u prilog. Što sada sa svim vašim zaposlenicima koji su u ovom trenutku na brodovima, što s putnicima, mogu li biti mirni? Danas su se javili neki članovi posade koji su preuzeli ovu liniju, kažu osjećaj je bio zastrašujuć. Koliko ih razumijete, što biste poručili njima, što putnicima? Putnici mogu biti mirni. Mi smo tvrtka sa dugogodišnjom tradicijom i mislim da nema mjesta nikakve nelagode, ne panike, ali nelagode. Mislim da mogu biti mirni i mogu uživati u našem moru i našim brodovima i našim putovanjima prema našim prekrasnim otocima. Što poručujete svim svojim djelatnicima, osobito onima koji su zamijenili svoje kolege nakon ove velike tragedije? Oni su profesionalci. Naši pomorci su dugo ovdje, naši pomorci su spremni na sve izazove i mislim da imamo i vrhunske pomorce, i vrhunski kadar i oni će se znat nositi sa svim izazovima. Osjećate li koliko odgovornost osjećate nakon ove ovolike nezapamćene tragedije? Osobnu odgovornost. Da, osobno uvijek sam odgovoran i uvijek osjećam odgovornost, ali mislim da treba pričekati završetak ove istrage i onda ćemo vidjeti što i kako će biti zaključci istrage, ali mislim da mi sad moramo se koncentrirati ne samo na podršku i pomoć obiteljima i svim ostalim pomorcima, nego na sezonu, jer to je naša glavna misija ove firme. Jeste li razmišljali o ostavci? Trenutno nisam razmišljao, ali o tome ni nemam sad razmišljati. Ja sam stvarno pod nekakvim još pritiskom, odnosno pod nekakvim stresom i jednostavno meni je važno da firma nastavi dalje funkcionirati, a o tome ćemo jednom drugom prijatelju. Jeste li se čuli s resornim ministrom što on kaže na sve ovo? Jeste li uopće razgovarali o vašoj poziciji? Pa nisam o tome razgovarao, ali sam ja u kontaktu
doslovno dnevnom kontaktu sa njime, operativnom, interesira se o svim tim događajima i naravno ovo je sezona, ovo je naš najjači dio godine. Što ministar kaže na tragediju? Šokiranje kao i svi. Hvala najljepše što ste pristali na ovaj razgovor za RTL.